Poštovani gledatelji, želim vam dobro večer. Gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Večeras ćemo govoriti o aspektima znanosti, odnosu znanosti i obrazovanja i gospodarstva u hrvatskom društvu. Kako je to bilo do sad i kako bi zapravo trebalo biti, odnosno kako očekujemo da će biti u budućnosti. Kompetentan gost za tu temu svakako je profesor dr. Roko Andričević, koji je zamjenik ministra znanosti, obrazovanja i sporta. Vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama. Eto ga, ja sam u samom uvodu najavio nekoliko tema koje ćemo večeras obraditi, koje su jako značajne za naše društvo općenito. Najspominjanija riječ proteklih nekoliko tjedana, ako nije mjeseci, su reforme. Reforme je jako teško provesti, a da pritom se zapostavlja ovaj obrazovni dio. Nadam se da se slažete zapravo s ovom konstatacijom. Da, apsolutno. Mislim, reforme su nekako svima nama na ustima u zadnje vrijeme i postale jedna od najpopularnijih riječi u hrvatskom jeziku, rekao bih, u zadnjih dva mjeseca. Međutim, naravno, reforme same po sebi moraju imati prvo detaljnu pripremu, simulaciju onoga što će nastati nakon tih reformi i konačne financijske i općenito učinke provođenja tih reformi. Ono što je jako važno za naše gospodarstvo i uopće napredak našeg gospodarstva svakako je obrazovanje, svakako je taj obrazovni dio našeg društva koji, eto, kroz ove pregovore koje sad vidimo u konačnici između Mosta i Domoljubne koalicije, na neki način nisu u žiži interesa. Nekako vidimo da zapravo oko znanosti se baš puno ne priča. Kako vi to doživljavate? Pa imate dva razloga zbog čega je to tako. Jedan je prvo što je povijesno nekako, eto, i obrazovanje i znanost nekako su bili u drugom planu. To se moglo vidjeti u prijašnjim vladama isto tako. Međutim, ja mislim da je jedan ključnih razloga to što većina ljudi teško dolazi do neke ideje što stvarno napraviti. Osim onih populističkih načelnih tema, trebamo više ulagati u obrazovanje, trebamo više ulagati u znanost, trebamo povezivati obrazovanje s gospodarstvom. To su sve, rekao bi ovako, jedne populističke fraze koje naravno zavrijeđuju da se o njima govori, međutim, malo tko može naći načina kako to sprovesti. Jer kad bi postojala formula kako se to sprovodi, vjerojatno bi se ona davno već primijenila, ne samo kod nas, nego u drugim zemljama. To je problem i tema vrlo aktuelna i u drugim zemljama, ne samo u Hrvatskoj, tako da, evo, zbog toga je to nekako, rekao bi, razlog zbog čega vrlo često obrazovanje i znanost u formiranju vlade i u formiranju proračuna nema takav prioritet kao što zaslužuje. Eto ga, možda ćemo malo kasnije se opet vratiti toj temi i ovim pregovorima, ali mislim da bi zapravo trebalo malo više sada posvetiti pozornosti zapravo odnosu i potrebama našeg gospodarstva kada je obrazovanje u pitanju. Kako vi zapravo gledate tu vezu između obrazovnog sustava i gospodarstva danas u Hrvatskoj? Pa evo ovako, gledajte, mislim, tu možemo odvojiti dva važna dijela. Prvi dio je recimo ovaj srednje obrazovanje, gdje u Republici Hrvatskoj mi imamo praktički 70% srednjih škola su u strukovnom obrazovanju. Tu se treba napraviti jedan vrlo važan iskorak. Europska komisija i zemlje Europske unije jako puno i novca i znanja i struke ulažu upravo u osmišljavanje takvog jednog strukovnog obrazovanja, pod onom ključnom parolom da tako završeni strukovni obrazovni kadar koji izlazi iz tog srednjeg obrazovanja nije onaj koji će samo tražiti posao na tržištu rada, nego koji će dobiti dovoljne ishode učenja i kompetencije da može kreirati radna mjesta na tržištu rada. To je nešto što u Hrvatskoj još nismo dostigli. Idemo u tom smjeru. Znači, postoji nacionalni plan razvoja strukovnog obrazovanja koji je u Europskoj komisiji prihvaćen. To je sad nešto što bi sljedeća vlada, sljedeći ministar znanosti na neki način morali početi sprovoditi, da se taj dio strukovnog srednjeg obrazovanja usmjeri prema onom pravom gospodarskom subjektu, odnosno gospodarskim subjektima koji mogu pomoći tom obrazovanju. E onda dolazimo na ovaj drugi dio, to je visoko obrazovanje. Znači, naša sveučilišta definitivno trebaju ići u jednu vrstu reformi svojih studijskih programa.
Ako pitate njih, oni će svi se vjerojatno s tim složiti. Sad se postavlja pitanje, načelno, sad se postavlja pitanje kako tu reformu sprovesti i u kojoj mjeri je sprovesti. Tu moramo biti vrlo pažljivi, jer naše visoko obrazovanje u Republici Hrvatskoj ipak spada u kvalitetno visoko obrazovanje, ako ga uspoređujemo po nekim pokazateljima, indikatorima u odnosu na druge zemlje. Naravno da uvijek postoji prostora za poboljšanje, postoji prostora za neka restrukturiranja, ja bih možda upotrijebio taj izraz, više nego reformu, znači ta restrukturiranja su možda neophodna, upravo da bi se proizvod koji izlazi iz visokog obrazovanja mogao lakše snaći na tržištu rada. Na tržištu rada koje je toliko danas dinamično, toliko globalno, da je vrlo teško prognozirati točno što će ono biti za 5 godina, a još teže za 10 i 15 godina. Znači da jednostavno obrazovanje, visoko obrazovanje mora biti toliko fleksibilno samo u svojoj srži da omogući tom čovjeku koji sutra završava to obrazovanje da se može lakše adaptirati, prilagođavati potrebama tržišta rada ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europskoj uniji. Što zapravo, evo ovako, ja ću pitati na neki način bez puno okolišanja, svaki roditelj zapravo o tome razmišlja. Društveno gledano, što zapravo više treba poticati? Da li više treba poticati visoko obrazovanje i odlazak djece, odnosno đaka, učenika, mladih na fakultete, ili zapravo treba poticati i stimulirati sustav obrazovanja koji nakon srednje škole, ono što se kaže kolokvijalno, daje kruh u ruke? Pa evo, to ste dobro pitali, to ja često koristim kao jedan pokazatelj. Recimo, Republika Hrvatska je sad došla negdje na 17-18% visokoobrazovnih ljudi. To je bio veliki iskorak u odnosu na prije 15 godina, otprilike kad smo imali, ako se ne varam, negdje oko 7-8-10%. Sad je to jedan vrlo značajan iskorak, skoro poduplalo se broj studenata i tako dalje. Jedna Austrija ima manji postotak visokoobrazovnih ljudi u Hrvatske. A znamo i dobro kako žive Austrijanci, a kako živimo mi. Znači, nije to jednoznačna korelacija u smislu ako imate puno više visokoobrazovnih ljudi, da automatski vi imate i bolji gospodarski rast, da imate bolje zapošljavanje itd. Ono što sam malo prije rekao, neke zemlje, evo uzet ću opet primjer Austrije, upravo u tom strukovnom srednjem obrazovanju generiraju jako puno kadrova koji mogu naći i kreirati radna mjesta na tržištu rada, zadovoljiti svoje životne potrebe i ne opterećuju se ciljem da apsolutno moraju stječi visoko obrazovanje. Nažalost, u Hrvatskoj mi još uvijek vidimo trend da je od ovih 70% strukovnih škola u srednjem obrazovanju, 90% tih učenika opet teži ka tome da se upiše na fakultete. Znači, to strukovno obrazovanje nije postiglo svoj efekt, a efekt bi bio, ono što sam kazao, da se stvore znači uvjeti kako u njihovim ishodima učenja tih mladih ljudi da mogu kreirati svoj posao, ali isto tako i naše gospodarstvo, poduzetništvo u prvom redu, koje bi moglo apsorbirati te kadrove. Znači, to vam je uvijek taj dvosmjerna ulica. Znači, nije samo dovoljno stvoriti uvjete strukovnog obrazovanja u srednjoj školi da bude kvalitetno, dok vi nemate dovoljno razvijeno poduzetništvo da može apsorbirati te kadrove. Znači, treba ići paralelno, razvijati jedno i drugo. I zato onaj što sam na početku rekao, formula za to ne postoji, to je jedan vrlo, vrlo težak proces, ali imamo primjer u nekim zemljama gdje taj proces vrlo uspješno funkcionira. I u tim zemljama vidjet ćemo, ako gledamo unazad 10 godina, da oni nemaju porast visokoobrazovnih ljudi, nego drže na jednom nivou koji je dostatan za tržište rada takve zemlje. Mi u Hrvatskoj još čak i ne možemo definirati šta je to, koji je to postotak. Da mene sad pitate, ja vam ne mogu to reći, jer ne znam ni sam točno koji je to postotak, jer fluktuacija još uvijek postoji, mobilnost još uvijek postoji i mi moramo tek kroz razvoj našeg gospodarstva iznaći koji je to stvarni, koja je to stvarna masa mladih ljudi koja bi trebala imati visoko obrazovanje u Republici Hrvatskoj. Kakve signale vama u ministarstvu zapravo šalje gospodarstvo? Što ste vi iskusili od strane gospodarstva ili dobili kao informaciju od strane gospodarstva
u ovom proteklom periodu, od kad ste na mjestu i na poziciji da upravljate zapravo znanošću i obrazovanjem u Hrvatskoj? Pa, gospodarstvo, gospodarski subjekti u Republici Hrvatskoj dosta su benevolentni i surađuju sa ministarstvom. S te strane imamo vrlo dobar odnos s njima. Međutim, ni oni sami ne mogu sa sigurnošću tvrditi što stvarno njima treba, jer oni se strahovito brzo mijenjaju. Znači, ono što oni ukazuju, a to je čega smo mi također i svjesni, je da se trebaju što više profilirati kadrovi koji izlaze iz visokog obrazovnog sustava, koji su na neki način polivalentni. Znači, način da njihovi ishodi učenja budu takvi da se ti mladi ljudi mogu lakše i brže adaptirati, pa ako hoćete čak i na neki način i preusmjeravati zavisno o potrebama tržišta rada koji se stvarno, to je na nevjerojatno brza dinamička masa. Kada govorimo o studentima koji završavaju studije, koliko ih zapravo, je li postoji nekakav pokazatelj, koliko ih zapravo mi apsorbiramo u ovom trenutku u naše gospodarstvo, općenito zapošljavamo i je li se tu možemo usporediti negdje sa nekakvim evropskim prosjecima, standardima itd.? Pa, točan pokazatelj, nažalost, mi još uvijek to nemamo. To je isto, to bi recimo sveučilišta trebala sama, neka to rade bolje, neka malo slabije, ali bi oni trebali kroz svoje urede za savjetovanje studenata ili urede za karijeru studenata pratiti znači količinu, odnosno brzinu zapošljavanja određenih kadrova, ne samo da li se zapošljavaju, nego i gdje se zapošljavaju, koju vrstu posla rade. Mi još uvijek imamo jedan taj raskorak u tome što vrlo često naši studenti koji završavaju visokoobrazovni sustav nemaju dovoljne fleksibilnosti da se mogu brzo snaći na tržištu rada. Ne samo na tržištu rada u Republici Hrvatskoj, nego i u Europskoj uniji. I tu je nešto što je vezano za ono prvo pitanje kad smo počeli razgovarati, a to je jedna vrsta restrukturiranja studijskih programa na nivou sveučilišta je potrebna da se na neki način upravo taj proizvod nametne. Što po vašem mišljenju to restrukturiranje znači? Ili to znači ukidanje određenih dijelova studija, čak i određenih studija? Je li to znači smanjenje broja predmeta, sve one mase koje zapravo u određenim studijima su i sami studenti primijetili, pa i stručnjaci da je višak? Pa ima svega tu nekako zajedničko je povezano. Recimo, naša Agencija za znanost i visoko obrazovanje kroz postupak reakreditacije dobila jedan uvid u stanje stvari u studijskim programima. Restrukturiranje prvenstveno znači restrukturirati nastavni plan i program tih studijskih programa. To ne znači ukidanje njihovo. Možda u nekim slučajevima će i to biti potrebno, ali prvenstveno se to odnosi na restrukturiranje. Kroz restrukturiranje može doći i do reduciranja. Ali ono mora biti i smisleno napravljeno, znači sa ciljem. Znači, restrukturirati studijski program znači promijeniti nastavni plan i program tako da ishod učenja i kompetencija tog čovjeka koji izađe bude na neki način puno šira i na način da se može lakše prilagoditi tržištu rada. E sad, gdje je tu problem? Problem je u tome što i mi bi trebali od našeg gospodarstva dobiti indikacije njihove strateških razvoja u narednom periodu. A to vam je, nažalost, opet, mislim, nažalost, na neki način povezano i sa činjenicom da gro naše gospodarstvo u Republici Hrvatskoj, osim što mora kroz politiku države dobiti poticaj za razvoj, isto tako mora se prilagoditi činjenici da su evropski fondovi ti koji će također dijelom financirati razno razne gospodarske subjekte i njihov rad. E, tu dolazi do te spone između visokog obrazovanja i gospodarstva gdje su neophodni ljudski potencijali. A to je nešto što ja već više navrata naglašavam i što vidim ne samo kroz rad u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta, nego i kroz rad kao profesor na fakultetu. Vidim da je ljudski potencijal najslabija karika, da tako kažem, u tom procesu Republike Hrvatskoj. Mi često znamo baratati s pojedincima koji su vrhunski, koji su kvalitetni, ali u cijeloj masi mi još uvijek nemamo dovoljno potencijala
ljudskog kapaciteta u Republici Hrvatskoj da možemo sve te zadaće riješiti. Koliko je zapravo važna, samo evo sad smo se dotakli studija pa malo tu stojimo, koliko je zapravo važan te praktični dio studija? Vi ste sami rekli da mi na neki način studenti koji izađu s fakulteta možda i nemaju kontakt toliko sa stvarnim svijetom. Najčešće, evo, nekakvi moji poznanici meni rade komparaciju, kaže kad si u Americi na studiju medicine, već prvu godinu si u praksi u Hrvatskoj, u četvrtoj godini zapravo student vidi da mu smeta krv kad ide prvi put u praksu. Dakle, do četvrte godine praktično nema kontakta ili ga ima jako malo. Što napraviti po tom pitanju da zapravo i taj kontakt sa realnim sektorom, sa praksom i sa svojom profesijom bude zastupljeniji nego zapravo ovaj dio koji se točno odvija na katedri? Pa evo, sad ste odgovorili, to je u stvari možda najbolja definicija osim restrukturiranja studijskih programa, znači osim naravno promjene nastavnog plana i programa, je ta rad u nastavnim bazama u sklopu gospodarstva gdje je neophodno na neki način da taj student bude uključen u razne aspekte stvarnog života na tržištu rada. Samo za jedna mala digresija, kad smo govorili o srednjoškolskom obrazovanju, znači srednjoškolsko strukovno obrazovanje u zemljama gdje je ono na neki način uspješno, provodi se vrlo često da u pet radnih dana vi ste samo dva dana u školi, a tri dana ste sa nekim poduzetnikom, radite upravo onu struku za koju se školujete. E sad će neko kazati, pa zašto to mi ne bi napravili u Hrvatskoj? A gdje su ti poduzetnici koji mogu tako lako prihvatiti taj kadar? Znači, to vam je u srednjoj školi. U visokim učilištima vi isto tako morate uvesti na neki način te gospodarske nastavne baze na kojima će naši studenti moći direktno... Sad vi ste dali primjer medicine, možete ići tako dalje. Da, mislim, to je tehnika pogotovo. Da. Dobro, ja dolazim iz tog područja, pa čak neću nju naglašavati. Mislim da ona manje više većini gledatelja potpuno jasna da se student tehničkih područja znanosti mora direktno uključivati u praksu. Ali imate na ekonomiji isto tako, uzmete ekonomiju, pravo, gdje ti studenti moraju odmah krenuti u neke tvrtke, vidjeti što to znači, napraviti neku analizu, neki elaborat, nečega i tako dalje. Znači, vi morate imati, danas se to popularno zovu nastavne baze, na kojima ćete vi te studente na neki način dati im taj stručni aspekt prakse onog zvanja za kojeg se oni školuju. E to je još nešto što u Hrvatskoj neka sveučilišta su počela, naše Splitsko sveučilište to je napravo vrlo dobar iskorak. Vidjet ćemo kako će to funkcionirati u narednim godinama, ali mislim da su te nastavne baze ključna stvar da student dobije ono praktično iskustvo i time dobije te kompetencije, odnosno te ishode učenja koje sutra onda može primijeniti kad dođe u neku tvrtku. Koliko zapravo i kako stojimo s ovom temom koja na neki način se provlači isto tako kroz medije vrlo učestalo, a to je da imamo taj takozvani odljev mozgova, znači da nam zapravo kvalitetni studenti odlaze ili vrlo jednostavno nalaze put kako otići iz Hrvatske. Je li to zapravo toliko dramatično? I s druge strane, ako da, kako možemo to kompenzirati? Gledajte, to je isto tema koja se tako na neki način paušalno i površno provlači i kroz medije i kroz diskurs svih dijaloga o tom famoznom odljevu mozgova. Ja sam pokušao u nekim analizama doći do nekih podataka, to je teško točno doći do podataka, međutim, gledajte, odljev mozgova možda, kad govorimo prije 30-40 godine, možda i postojao u nekom segmentu zato što je svjetsko tržište bilo drugačije. Danas vi nemate, ja volio znati koja je to zemlja u svijetu koja ima toliko raspoloživih radnih mjesta da će mladi ljudi odmah vrlo jednostavno naći posao. Odljev mozgova vam je vrlo jedna diskutabilna fraza, jer što znači odljev mozgova? To znači kad jedan student završi fakultet i onda odluči provesti dvije godine recimo na nekom ili radnom mjestu ili nekom dodatnom usavršavanju u nekoj drugoj zemlji. Da li on stvarno, ono što se kaže, pokupio kufere i otišao zauvijek ili je otišao steći neko iskustvo i vratit će se nazad? Znači, ja mislim da tih... Ili otići u treću zemlju, što ili dosta ljudi zapravo koji su otišli mi se i dogodi. Evo, ja iz nekog svog privatnog iskustva znam da su to zapravo ljudi koji prođu 3-4 zemlje, pa možda nakon tog kruga se zapravo vrate u Hrvatsku. Točno, slušajte, i meni se u životu to dogodilo. Ja sam isto tako otišao vanka i
mislio sam ostati godinu dvije, na kraju sam ostao 16 godina, ali sam se opet vratio u Hrvatsku. Prema tome, sve je to individualna stvar svakog pojedinca. Ja mislim da odljev mozgova bi se trebao prvenstveno spriječiti na način da se kreiraju kvalitetna radna mjesta u Hrvatskoj. Onda nije problem što će neko otići na godinu dvije dana, dokle god vi možete osigurati sutra relativno kvalitetna radna mjesta. Mi tu još ne uspijevamo napraviti važan iskorak, znači na tome se treba raditi i naše ministarstvo je barem u zadnje ove godine i po dana pokušalo uz nekoliko programa poticati, kad govorimo o visokoobrazovnim ljudima, kreiranje nekih radnih mjesta da bi se ti ljudi vratili. Ja moram napomenuti ponovo, mi smo više navrata imali priliku o tome razgovarati, to je prvenstveno ovaj program razvojnih koeficijenata koji je omogućio negdje oko 1500 plus instituti, skoro 1800 novih radnih mjesta. Evo to su upravo te mogućnosti tim mladim ljudima. Znači, ako neko je otišao vanka i dvije, tri godine negdje radi, sad ima priliku se vratiti, privući nas, znači ima svoje radno mjesto, ima mogućnost egzistencije u Republici Hrvatskoj. To je jedna stvar. Druga stvar, ovaj program Prelog, koji smo također pokrenuli u suradnji sa Ministarstvom rada, gdje mi kreiramo radna mjesta za vrhunske znanstvenike, govorimo sada o vrhunskim, oni najboljima, koji će također dobiti vrlo kvalitete, da ne kažem skoro identične uvjete kao u drugim razvijenim zemljama, ovog puta u Republici Hrvatskoj. Znači sve one vrhove znanstvene karijere koje neki naši mladi ljudi možda trenutno imaju u svijetu ili u Europi, sada će imati mogućnost da se vrlo slične uvjete ostvare u Republici Hrvatskoj. U krajnom slučaju, pogledajmo samo druge zemlje, recimo jedna Kina, jedna Koreja, upravo taj iskorak najveći napravila. Shvatili su da jednostavno trebaju ponuditi, što ja vrlo često kažem, izreku od Marlon Branda iz Kuma, ponudu koju teško možeš odbiti. Kina je na tom principu povukla ogromni broj vrhunskih znanstvenika iz SAD koji danas rade bilo na institutima, bilo na sveučilištima u Kini i dižu tu zemlju i u znanosti, i u inovacijama, i u tehnologiji, što danas statistike pokazuju vrlo jasno. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Mi ćemo se odmoriti uz kratki EPP blok. Nakon toga smo ponovno u studiju. Ostanite uz nas.